kad se prije par godina na tržištu pojavila brodica Fortis 590C. Bilo je odmah na prvi pogled jasno kako se radi o plovilu kojeg odlikuje dopadljiv izgled koji će se svidjeti mnogima. Nakon početnog uspjeha, veoma ambiciozno brodogradilište Nautička milja iz Kaštel Gomilice ove godine je pripremilo novi model brodice koji donosi neke izmjene. U odnosu na prvotno predstavljeno plovilo došlo je do dosta izmjena, s tim da trup i paluba nisu mijenjani. To znači da Fortis 590C i dalje predstavlja brodicu građenu na gliserskom trupu modificiranog V oblika s dva uzdužna stabilizirajuća rebra, dok su bokovi i krma plovila lagano zaobljeni. Novost koju donosi novi model je smanjena visina stakala za 10 cm, tako da se dobije još skladnija linija. Na ovaj način Fortis 590C dobio je još moderniji izgled, te može konkurirati na nautičkom tržištu koje i u ovoj dimenziji brodica veliku pažnju posvećuje dizajnu, a koji mora biti u funkciji modularnosti i što većoj iskoristivosti. Nakon nekoliko godina proizvodnje i isporuke brojnih plovila, brodogradilište Nautička milja može se pohvaliti dobrom izradom plastike, završnom obradom uključujući sve spojeve. S obzirom na sve navedeno, ali i činjenice kako su 6-metarske brodice s kabinom i mogućnošću ugradnje vanbrodskih motora veoma zastupljene na tržištu, nema sumnje kako će brodica Fortis 590C nakon svih poboljšanja koje donosi imati još više uspjeha na nautičkom tržištu šire regije. Ovo tržište već duži period prepoznalo je kvalitetu hrvatske male brodogradnje.